Pa evo, jedna od knjiga koje sam u zadnje vrijeme čitala, a ostavila je trag na mene, bila je knjiga Marije Duenas, Vrijeme između krojenja. Bila je vrlo zanimljiva priča, a osim toga sam saznala i neke stvari koje nisam znala, na primjer o kolonizaciji afričkih zemalja i tako dalje. Znači, to je bio spoj ugode i sakupljanja informacija. Trenutačno čitam zanimljivu knjigu Genijalne prijateljice Elene Ferrante i veselim se jako njezinom uprizorenju u Hrvatskom narodnom kazalištu. Naime, premijera predstave napravljene prema toj knjizi je 30. prosinca, tako da se spremam već u siječnju otići pogledati predstavu. Najbolja knjiga? Pa Dr. Dolittle ili Priručnik o vampirima. Reci mi nešto o Priručniku o vampirima. U toj knjizi ima sve što bi trebali znati o vampirima, kako se obraniti od njih i sve to. Mali princ. Zašto baš Mali princ? Pa zato što je puno nekakvih mudrih misli s kojim se možemo poistovjetiti i kao djeca i kao odrasli. I nekako je drugačije shvaćamo kad je čitamo sa nekakvih 12, 13, 14 godina i sa možda nekih 25, 30. Harry Potter. Zašto? Pa zato se puno radi o čaroliji i volim čaroliju i nestvarni su događaji što mi je jako zanimljivo. A najdraža knjiga je Družba Pere Kržice jer govori znači o prijateljstvu, o slozi i kako se uz pomoć svih i kad se svi udruže sve može. Moja najdraža knjiga je Biblija i najdraži lik mi je Isus zato što je on pomagao svima ljudima. Jako volim tu knjigu zato što mogu naučiti svašta o katoličkoj vjeri. Moja najdraža knjiga je ova knjiga ovdje, zove se Prorok. Napisao ju je libanonski pjesnik Halil Gibran. To je zapravo zbirka pjesama koja na jedan neobičan način govori o prijateljstvu, o ljubavi, o životu, smrti, težnjama i tako. Jer progovara o različitim životnim stvarima. Strah u ulici Lipa. Zašto? Pa Mungos mi je najdraži lik zato što me podsjeća malo na mene. Najdraže knjige, recimo dosta draga mi je knjiga od Georgea Orwella 1984. Nekako mi je prefascinantno da knjiga koja je napisana nekih otprilike 25 godina prije nego što je referenciran naslov, da je mogla biti tako nekako proročki nastrojena. Tako da ta knjiga me stvarno svaki put kad je pročitana onako ostavi bez teksta. Najdraža knjiga Koko u Parizu. Zašto? Zato što je jako smiješna, pogotovo Koko i Zlatko. Zlatko je stalno smijavo Koka. Znači, moja najdraža knjiga je Dnevnik Pauline P. zato što govori o zgodama i nezgodama Pauline P. Najdražu knjigu mi je jako teško odabrati zato što svaka od tih knjiga koje volim je ostavila u tom trenutku jaki dojam na mene, a onda kasnije kad bi im se vratila to kao da više nije ista knjiga. Ali definitivno se sjećam u 4. razredu sam posudila nekakvu enciklopediju grčke i rimske mitologije koja mi je potpuno promijenila život. Nakon toga sam posudila Hobita i tu mislim da su te dvije knjige me obilježile i potpuno promijenila kao osobu. Dnevnik Pauline P. Zašto? Zato što me podsjeća na mene. Najdraža knjiga mi je Mali princ. Prvi put sam tu knjigu pročitala u 7. razredu za lektiru i tad ju nisam u potpunosti shvatila. Iako je ostavila velik dojam, jak dojam na mene, zato što sam shvatila da se radi o dječaku i da je on zapravo metafora djeteta u svakom od nas, ali tek kasnije kad sam kao odrasla čitala Malog princa ponovno i ponovno, pronalazila sam u njemu i neke druge poruke. Zbog toga je to do danas ostala moja najdraža knjiga. Moja najdraža knjiga je Priča o džungli. Zašto?
Zato što ja volim džungle i životinje puno i kada se životinje mogu razgovarati. Najdraža knjiga mi je Proljeća Ivana Galeba, Vladana Desnice, koju sam pročitala na fakultetu i zauvijek će mi ostati u sjećanju jer glavni lik razmišlja o svom proteklom životu, o svim njegovim proljećima koja je doživio. Šegar Slapić. Zbog čega? Zato što isto puno događanja i inače ne volim baš čitati knjigu ako nema puno događaja. Najdraže književno djelo mi je Starac i more. Zašto? Zato što se u toj pripovjeci govori o pobjedama i porazima s kojima se susrećemo kroz život. Koko u Parizu. Zašto? Zato što se radnja odvija u Parizu i jako je zanimljiva. Strah ulica. Zašto? Zato što je isto radnja dosta zanimljiva, zato što je Mungos ili Darko je tražio prijatelje, ali je na krivi način pa im je prijetio i zato to. Najdraža knjiga mi je Quo Vadis Domine od poljskog književnika koji je osvojio Nobelovu nagradu. I baš za tu knjigu je Sienkiewicz, Henrik Sienkiewicz. Koja je vaša najdraža knjiga? Gregov dnevnik. Zašto? Zato što ima zabavne avanture. Zato što je poučna. Zato što volim čitati.